Isus Krist je prolaz do vječnog blaženstva. Nema doista djela 4.12 pod nebeskim svodom drugog imena dana ljudima da se mogu sozo spasit, izbavit, očuvat od zlog, iscijelit, opskrbit sa svime što im je potrebno za uspješno zemaljsko hodočašće. Isus je vrata. Isus je jedini put. Isus je svjetlo. Isus je otkupitelj. Isus je onaj kojeg moramo slijediti.